Svi smo upoznati sa tragičnom smrću engleske princeze Dijane. A da li znaš za teorije prema kojima nezgoda u kojoj je poginula zajedno sa svojim ljubavnikom Dodijem Fayedom nije bila slučajnost? Prema toj teoriji, ona je bila trudna, što je kraljevskoj porodici narušavalo reputaciju. U plan njenog smaknuća, kako neki vjeruju, bili su još uključeni Dijanin vozač povezan sa britanskom tajnom službom i ljekari koji su joj ukazivali pomoć. Ovakve priče o navodnim tajnim planovima i zavjerama sigurno smo svi nekada čuli, a u neke vjerovatno i povjerovali. Ovakve priče dolaze iz domena teorija zavjera, fenomena koji je nešto drugačiji od mišljenja i činjenica. Postoji više definicija teorija zavjere, no najprostije rečeno, to su tvrdnje koje nude netačan ili neprovjerljiv opis nekog događaja ili osobe koji se predstavlja kao dio ili rezultat nekog zlonamjernog tajnog plana. Dakle, teorije zavjere nisu mišljenje, budući da pokušavaju opisati ili objasniti neki događaj što prije spada u domenu činjenica. Ali nisu ni činjenice, jer za njih ne postoje utemeljeni dokazi koji bi potvrdili njihovu tačnost. Teorije zavjere u velikoj mjeri zavise od vjerovanja njihovih pristalica u specifičan narativ. Upravo tako. Teorije zavjere su stvarno opsežan fenomen kojeg proučavaju brojne nauke. Istraživanja su pokazala da gotovo trećina naših sugrađana i sugrađanki čvrsto vjeruje u teorije zavjere. To nije beznačajno. Zbog toga je vrlo bitno prepoznati takve narative i oduprijeti se njihovim pojednostavljenim objašnjenjima kompleksne stvarnosti. Teorije zavjere bazirane su na nekoliko elemenata: postojanju tajnog zapleta, postojanje zavjerničke grupe, postojanje dokaza koji podržavaju teoriju, tezi da slučajnosti ne postoje, idealu da se svijet dijeli na dobre i loše, te neopravdanom optuživanju određenih ljudi. Hajde da prepoznamo neke od tih elemenata u teoriji zavjere o Dijaninoj smrti.